Dakle, prije 30 godina u nekadašnjoj gimnaziji, odnosno i današnjoj gimnaziji u Križanićevoj ulici, predavao sam grafičko oblikovanje novina i imao sam otprilike razred pred veliku maturu. Dakle, trebalo je izgurati razred sa djecom i trebalo ih je odvesti na maturu. Naravno, ta zadnja godina je bila njihovo opredjeljenje da se školuju za tehničke urednike. Da bi se to realiziralo, ja sam zamislio nastavu na sljedeći način. Prije svega, djecu je trebalo upoznati sa osnovama grafičkog dizajna, sa osnovama kako se prave novine. Da se ne bi pričalo Markove konake, ja sam djeci predložio svake subote, kad ja imam prije podne vremena, da dođu u uredništvo Vjesnika i tamo su ta djeca lijepo gledala kako se prave novine. Potom smo otišli u tiskaru gdje su gledali kako se one prelamaju, pa smo popodne otišli na rotaciju gdje su gledali kako se to tiska. Uglavnom, ta djeca su imala u ono vrijeme jednu sasvim novi pristup učenju te aktivnosti ili toga zanata ili toga svog budućeg djelovanja kao tehničkih urednika. Naravno, kad su završili razred, otišli na maturu gdje su polagali normalne predmete, kao matematika, kao jezik i povijest i tako dalje. Oni su se zaposlili dijelom kao tehnički urednici, dijelom kao grafički urednici. Međutim, od tih 30 učenika ostalo mi je u sjećanju jedno 5-6 mladih ljudi koji su se vrlo lijepo afirmirali kasnije u redakcijama. Znači da je to bio primjer kako se je praksom prije 30 godina prodiralo djeci u glave da shvate šta vrijedi znat, a šta nije bitno. Dakle, morali su osnove naučiti, ali onda u praksi to i realizirati. To je bilo najbitnije. Dakle, takav pristup ne ovisi ni o vremenu, samo o trudu i o konceptu. Tako je. Bravo, hvalimo gospodine Lenart.